Srdačan pozdrav svima koji nas prate u našem novom druženju u ciklusu Film i diskusija Evropska unija u sklopu online izdanja 14. festivala Tolerancije. Zahvaljujemo naravno i ovom prilikom našim donatorima koji su podržali projekt Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova, Gradu Zagrebu i partneru Centru za promicanje tolerancije i očuvanje sjećanja na holokaust. Zahvaljujemo naravno i našim večerašnjim gostima s kojima ćemo razgovarati o tome postoje li zajedničke evropske vrijednosti, kako se primjenjuje unutar članica i mogu li one biti integrativni faktor u Evropskoj uniji, te što to znači za globalnu situaciju. S nama su danas Tajana Tadić iz udruge Are You Serious? Tajana, dobra večer. Dobro večer. Matoš Krabalo iz Uprave za multilateralu i globalna pitanja Ministarstva za vanjske i evropske poslove. Dobro večer. Dobra večer i vama. Senada Šelo-Šabić iz Instituta za razvoj i međunarodne odnose. Dobro večer. I Krešimir Kopčić, savjetnik ministra vanjskih poslova za migracijsku politiku i Evropsku uniju za Mediteran. Dobar večer svima. Dobra večer. Uvod u ovaj razgovor je bio film Juventa Brod spasa o brodu za spašavanje migranata. U 15 misija spašeno je 14.000 izbjeglica. Izgleda velik broj, ali to je samo kap u moru onih koji su širom svijeta bili spašeni u potrazi za boljim životom. No 2017. Upravo je taj brod i ljudi koji su ga vodili optuženi su da vode taksi službu za krijumčare. S jedne strane je tu dramatično spašavanje ljudskih života i omogućavanje novih egzistencija, s druge strane tu je mogućnost da osvijestimo probleme s kojima se susreću oni koji traže pomoć i koji se upuste u potpuno neizvjesno putovanje, ali i onih koji bi željeli pomagati, a usput se moraju boriti sa sustavom koji ne odstupa od zadanih okvira. I odmah pitanje za Tajanu Tadić. Rekli ste u dogovoru za ovu diskusiju da ste upoznali ljude koji se spominju u filmu. Da, imala sam zapravo tu čast upoznati ekipu, posadu zapravo sa Juvente, to jest članove par različitih misija koji su upravo ti ljudi koji su optuženi za to krijumčarenje. To takozvano facilitiranje ilegalnih migracija koje je zapravo postalo jedna go-to optužba kojom se nastoji zastrašiti organizacije i volontere, kriminalizirati solidarnost širom EU. Bilo da se radilo o doslovce čupanju izbjeglica i migranata iz ralja smrti ili da se radi o monitoringu i dokumentiranju policijskog kršenja ljudskih prava na granicama. Upoznali smo se zapravo u Sankt Gallenu, u Švicarskoj. Bili su toliko ljubazni da nas pozovu da budemo s njima zajedno na pozornici kada su primali nagradu Paul Groninger, koja je nazvana po jednom švicarskom zapovjedniku policije koji je u Drugom svjetskom ratu spasio 3600 židovskih izbjeglica, tako da je antidatirao njihove vize na doba kada je njihov dolazak još uvijek bio legalan. Naravno, time je izgubio puno toga u svom životu, ali eto, pola stoljeća kasnije ipak zna se što je. I sami radite sa izbjeglicama, susrećete se dnevno sa problemima upravo ove vrste. S jedne strane treba pomoći tim ljudima, s druge strane treba se nositi i sa zadanim okvirima u društvu u kojem živimo. Da, nažalost, ni mi nismo bili imuni na ovaj trend kriminalizacije solidarnosti koji je u Hrvatskoj zahvatio i našu organizaciju, zahvatio neke i nas osobno, kao i naše obitelji. Isto tako, recimo, 9 od 14 organizacija koji čine mrežu Border Violence Monitoring Network je također kriminalizirano. Što u Grčkoj, vidjeli ste ovaj zadnji nekakav takozvani crackdown na NGO-ve, ali opet zapravo samo pokušaj da se zataškaju sva ta kršenja ljudskih prava koja se redovito odvijaju. Što u Grčkoj, ka Turskoj, što na Mediteranu, pa i na hrvatskim granicama. Evo, vidjeli smo
tema su naravno zajedničke evropske vrijednosti. Jedna od tih vrijednosti su, one su univerzalne, vrlo često se na njih pozivamo, isto tako vrlo često kritiziramo da su u stvari samo deklarativne i da puno toga u praksi ne funkcionira. Ali da ponovimo, to su poštovanje ljudskog dostojanstva, sloboda, demokracija, jednakost, vladavina prava, poštovanje svih ljudskih prava, uključujući i prava pripadnika manjina. Gospodine Kopčić, prema novim informacijama Mediteran i dalje ostaje jedno od područja preko kojih jako puno migranata želi doći u zapadnu Europu uglavnom. Smanjuje li se taj trend? Koliko je u stvari ova korona pandemija uzrokovala da se smanjuje i taj pritisak, ili ćemo s vremenom svjedočiti još većem pritisku s obzirom da znamo da će se rizik od siromaštva, osobito u zemljama Afrike, jako povećati s ovom pandemijom, ne toliko zbog bolesti koliko zbog toga što je promet bio prekinut, što naravno manje je posla za te ljude, a na kraju krajeva i dostava hrane je bila problematična. Gospodine Kopčić. Hvala, čujemo se. Dobro večer još jednom svima, sada i onima koji nas prate preko online streama. Zahvaljujem organizatorima na ljubaznom pozivu da sudjelujemo i predstavnici Ministarstva vanjskih i europskih poslova u ovoj uvijek aktualnoj, uvijek gorućoj diskusiji. Ja bih prije svega rekao da, prije nego što odgovorim na vaša konkretna pitanja, prije svega danas je Međunarodni dan migracija. Ne znam je li ovaj datum za današnju diskusiju izabran slučajno, ali eto, danas je Međunarodni dan migracija. Glavni tajnik UN-a je također danas poslao poruku, upozorio i skrenuo još jednom pažnju na taj problem koji je kontinuiran i koji je globalni. Možda nije loše reći da danas oko 270 milijuna ljudi u svijetu su zapravo migranti. Globalno je to broj migranata u svijetu, od kojih naravno velika većina su migranti ekonomske prirode, migranti u potrazi za boljim životom, za poslom i tako dalje. Spomenuli ste Afriku, spomenuli ste tokove migrantske iz Afrike. Od ovih 270 milijuna ljudi globalno, oko 40 milijuna ljudi u Africi, na afričkom kontinentu je u statusu migranata. Od tih 40 milijuna, prema nekim istraživanjima provođenim ove i proteklih godina, 80% ljudi koji migriraju unutar Afrike namjerava ostati na kontinentu. Iz čega ispada da najmanji broj ljudi, migranata iz Afrike, ima namjeru napustiti kontinent i doći u velikoj većini slučajeva do Europe. Ono što ja mogu reći kao predstavnik MVP-a, ali i kao hrvatski delegat u radnoj skupini za migracije i azil, mi naravno godinama, ne samo 2015. 2016. nego godinama i prije toga i pogotovo nakon toga vodi se niz rasprava o tome kako poboljšati sustav koji je 2015. 2016. de facto prestao funkcionirati. Rezultat tih brojnih rasprava je i pakt o migracijama i azilu koji je Europska komisija predstavila u rujnu ove godine. I taj pakt o migracijama i azilu je na neki način zamišljen kao novi početak. Naravno da je velika većina zemalja Europske unije shvatila da dotadašnji i još uvijek postojeći sustav ne funkcionira najbolje. Sve je to stvorilo kritičnu, ne samo masu, nego i zapravo kritični trenutak da se o problemu migracija, koji, opet ponavljam, je kontinuirani i koji će u godinama i desetljećima koje dolaze nastaviti biti problem, ali ne samo problem nego i fenomen, nego i pojava, naravno, jer uzroci migracija nisu samo ekonomske, demografske prirode, sve više ćemo se suočavati s migracijama klimatskog karaktera i još nekim drugim važnim uzročnicima migracija. Ponovo da se probam vratiti na pitanje, a kroz vaše pitanje zapravo okosnica onoga što sam htio reći je pakt o migracijama.
Pakt o migracijama ima dvije važne komponente, kao što i svaka politika upravljanja migracijama i tretiranja migracijama dvije važne komponente. Jedno je unutarnja komponenta ili unutarnja dimenzija, a to se naravno prvenstveno odnosi na sustav azila kakav je dogovoren među europskim zemljama, i vanjsku dimenziju. Vanjska dimenzija se tiče toga kako mi komuniciramo i što radimo i što poduzimamo da surađujemo sa zemljama porijekla i tranzita. Vrlo važno je reći i jednim i drugima. I tu pakt o migracijama o kojem se i dalje raspravlja vrlo dobro razgraničuje te dvije komponente, ali ih i ujedinjuje. Jer bez odgovornog tretiranja vanjske dimenzije, dakle suradnje sa zemljama porijekla i tranzita, neće biti ni uspješne azilne politike. Mogao bih još dugo o tome. Dobro, vratit ćemo se na to. Uključit ćemo gospođu Senadu Šelo-Šabić. Upravo u ovoj dimenziji. S jedne strane su to politike zemalja koje su članice Europske unije, s druge strane je to neka stalna težnja da se stvori konsenzus i da se pokuša napraviti zajednička politika. To nije jedina zajednička politika na kojoj insistira Europska unija, ali isto tako upravo ovo što je spomenuo i prethodnik je u stvari ta priča o zajedničkoj politici koja naprosto u praksi ne funkcionira. Da, kao što ste rekli, najprije evo, dobro večer svima i službeno. Dakle, u praksi stvari uvijek teže funkcioniraju nego onako kada ih zamislimo. Ja se slažem sa gospodinom Kopčićem da jeste napredak da imamo pakt o migracijama i azilu. To jeste u odnosu na ono što smo imali 2014. pa smo imali migracijsku krizu 2015-2016. nesnalaženje, zahtjeve za relokacijom i preseljenjem ljudi kvotama od kojih su neke završile na sudu. I sada imamo taj pakt o migracijama i azilu, imamo i onu Marakešku deklaraciju koja je kod nas izazvala političku debatu i tako dalje, s tim da je vlada jasno stala na tu stranu. Dakle, mi imamo tu sada debatu za razliku recimo od 2013. Sjećam se kad smo mi imali svoju raspravu i prije i 2014. za ulazak, dakle za europske izbore, i mi uopće nismo imali raspravu o migracijama u Hrvatskoj. Dakle, to uopće nije bila tema. Ona je već bila jako snažna tema u Europi, ali kod nas je ona bila nepostojeća i naravno onda nakon 2015. postala je. Ono što bih ja rekla iz vizure Hrvatske jeste da mi još uvijek se u svemu tome dosta pasivno držimo. Imali smo tu, rekla bih, taj narativ humanitarnog pristupa u onom prvom valu migracijske krize 2015-2016. koji je bio zaista pokazao jedno dobro srce Hrvatske, ali ja bih rekla čak i u tom trenutku samo u onoj mjeri u kojoj smo mi bili uvjereni da ti ljudi neće ostati u Hrvatskoj. Dakle, sve dok su oni prolazili, mi smo bili spremni i da platimo taj prijevoz i da osiguramo zdravstvenu pomoć i medicinsku pomoć i hranu i odjeću i smještaj, ali sve dok su oni relativno brzo odlazili s našeg teritorija. To se vidi danas, jer mi i dalje smo zemlja tranzita, dakle mi i dalje imamo situaciju da zapravo ti migranti dolaze i prolaze, ako mogu, ili ih mi vraćamo sada vrlo nasilno. Ali ono što je meni žalosno jeste da čak i oni ljudi koji se kvalificiraju za azil ovdje nemaju adekvatnu podršku. Znači, mi bismo trebali barem tom malom broju ljudi. Znači, ja ne pričam, ja razumijem da postoji i da je iz političke perspektive jako teško pomiriti dvije strane, nekih koji su puristi, ali žele zadržati nacionalni identitet u smislu da zatvore Hrvatsku, drugi koji smatraju da je današnji svijet puno otvoreniji, puno pluralniji, puno propulzivniji i da to su dvije slike Hrvatske, to su naprosto dva svjetonazora i da je to i
u načinu provođenja politike teško, ali čini mi se da je taj minimum koji bi politika morala pokazati jeste da barem ljudima koji su dokazani, kvalificirali se barem za azil, da im se pruži potrebna podrška, da im se daju sati hrvatskog jezika, da im se omogući prekvalifikacija ili stjecanje nekih vještina da bi oni danas postali samostalni i korisni članovi društva, da bi mogli vladati svojim životom, da ih se ne diskvalificira i diskriminira na način da ne mogu naći stan u koji su spremni plaćati u ovoj zemlji. Evo ja to vidim sada po društvenim mrežama, da naprosto ako ste obojeni ili određenog imena ili određenog porijekla, neće vam iznajmiti stan za novac koji ste spremni platiti. Odličan je to uvod u pitanje također za gospođu Tadić. Dakle, ako pogledamo podatke o dostojanstvenom životu, to je jedna od vrijednosti Evropske unije, onda možemo vidjeti da 48,8% državljana zemalja izvan Evropske unije koji su radno sposobni i odrasli i žive u Europskoj uniji, žive u riziku od siromaštva. Dakle, to je gotovo 50% njih. 24,5% migranata rođenih izvan evropske vrijednosti će vjerojatno živjeti u prenapučenim kućanstvima, što će im onemogućiti naravno i neku kvalitetu života. I između ostalog, kod njih je i visoka stopa nezaposlenosti. Tajana, vi ste dnevno u kontaktu sa ljudima koji su ovdje zbrinuti bar na neko vrijeme. Ovo o čemu je gospođa Šelo Šabić govorila je kako im omogućiti, barem tom malom broju koji ostaje u Hrvatskoj, da bezbolnije prođu kroz taj period, bez obzira je li njihov daljnji cilj odlazak iz Hrvatske ili će se tu zadržati dulje vrijeme. Pa ovako, prvo gospođa Šelo Šabić je apsolutno u pravu da je cijeli naš zapravo mehanizam integracije tih ljudi dosta još treba raditi na njemu u praksi. Ono što mi vidimo, prvi i osnovni problem je taj što se sa integracijom ne počinje od momenta kada netko zatraži azil u našoj zemlji. Znači od onog trena kada postane tražitelj. Jer jednostavno stava smo generalno, i to su često nekakvi projektni zahtjevi, da se radi samo sa azilantima. I tu su jednostavno tražitelji azila, zaobilazi ih se. Nema toliko sadržaja, posebice ne integracijskih aktivnosti za njih. To je nešto što mi kao organizacija njegujemo kao vrijednost, zapravo uključivanje svih tih ljudi u sve aktivnosti. I ovo sve što je gospođa Šelo Šabić rekla je istina. Jer recimo ukoliko ste azilant u Republici Hrvatskoj, znači vjerojatnije je da će vam se obratiti SOA da im pružate informacije nego da će vas netko kontaktirati da krenete na tečaj hrvatskog jezika. Jer poznam ljude koji su ovdje dobili, recimo imaju azil 2-3 godine, još uvijek nije, znači godinama nije ni postojao službeni tečaj jezika. Mi smo recimo u suradnji sa Filozofskim fakultetom, sa Croaticum centrom za učenje hrvatskog kao stranog jezika. Odradili smo tečajeve jezika nekoliko semestara, oni su kompletno odvolontirali to, uključili smo naravno i tražitelje, od kojih je 70% uključenih je kasnije i dobilo azil. Znači to je bio potez koji se da se poslužim tim rječnikom isplatio. Samo bih se, ako je u redu, htjela osvrnuti na ovaj novi pakt iz rakursa nevladinih organizacija. Znači mi vidimo ga na neki način kao prepakiravanje ovog europsko-unijskog hotspot pristupa. A to koliko je taj hotspot pristup neadekvatan za cijelu ovu krizu vidimo na primjeru Morije na otoku Lesbosu, koja je nedavno izgorjela pa je na njemu izgrađena Morija broj 2. I znači vidimo to i dalje na ekspanziji detencije u kojoj će ljudi biti sad i pred trijažnim postupcima. Isto tako, taj novi pakt predviđa jedan mehanizam monitoringa, ali samo u predtrijažnim postupcima. I znači, recimo tako, opet na neki način zaobilazi potrebu monitoringa rada policije na zelenoj granici i monitoringa rada policije generalno, jer recimo konkretno pushbackovi se događaju iz dubine našeg teritorija. I ono što je zapravo malo zabrinjavajuće kod trenutačnog razvoja ovog mehanizma nezavisnog border monitoringa
je to da ćemo opet imati situaciju u kojoj, na primjer, MUP monitorira sam sebe. Umjesto da iskoristimo kompetencije i znanja naših nacionalnih preventivnih mehanizama, uložimo dalje u razvijanje njih i također dalje uključimo nezavisne organizacije i naravno državna tijela. Evo, pardon na digresiji, ali da. Razumijem. Gospodine Škrabalo, ako pogledamo ono što je proklamirano sa novim postavljanjem Europske komisije, to su čvrste granice, modernizacija sustava azila, suradnja s partnerskim zemljama, dakle s onim zemljama koje su na neki način taj zid prema preljevanju migranata. Znamo da se to i stavlja u politički kontekst, vrlo često i koristi se politički. Može li onda ta jedna Europska unija koja je proklamirala otvorenost granica, otvorenost prema ljudima, sad u jednom trenutku i zbog pandemija u stvari promijeniti tu politiku i doista se vratiti u nekakve jako čvrste okvire? Pa, dobro večer svima. Hvala vam na pitanju. Ja bih se htio ukratko samo osvrnuti na nešto što ste rekli u uvodu, s obzirom da sam ovdje više iz ovog jednog drugog aspekta koji se tiče vrijednosti Europske unije. Naime, u uvodnom dijelu i zapravo pozivu na ovaj Zoom sastanak ili raspravu ste postavili pitanje postoji li konsenzus u utvrđivanju zajedničkih vrijednosti unutar Europske unije. Naime, ja smatram da sami ste rekli da postoje vrijednosti koje ste citirali članka 2 ugovora Europske unije. Naravno, tu se treba nadodati i povelja Europske unije temeljnim pravima koja je zapravo po snazi izjednačena s ugovorom, kao i naravno Europska konvencija za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, čija su temeljna prava i slobode prihvaćene kao opće načela prava Unije. Mislim da te zajedničke europske vrijednosti su prihvaćene od svih, oni su pretpostavka uspješnog funkcioniranja i suradnje unutar Europske unije. Njih moraju prihvatiti sve zemlje koje žele ući u Uniju i postati članice Unije i na njima se gradi uzajamno povjerenje, razumijevanje, što mislim da jača Uniju kao i legitimnost Unije recimo u očima građana svih zemalja Unije. Tako da mislim da pitanje da li postoje zajedničke vrijednosti biste trebali odgovoriti da one postoje zato što su ih sve zemlje morale prihvatiti i moraju ih i dalje promicati. A drže li ih se? Pa, vrijednosti su ugovori. Ako postoji pitanje da li se zemlje drže tih vrijednosti, dolazimo do sljedeće točke, a to je kojim metodama se utvrđuje da li postoji, recimo, poštovanje vladavine prava u okviru Europske unije. To je u principu u nadležnosti Europske komisije, premda naravno države članice su dužne poštovati i štititi vladavinu prava kao temeljnu vrijednost Europske unije. I sad, vezano za mogući instrumentarij Unije, to je sad možda jedno dulje pitanje gdje ima više mogućih metoda, možemo naravno ući u to, ali smatram da je počelo je da sve zemlje članice poštuju temeljna načela, temeljne vrijednosti i da one nisu stvar dogovora, nego su stvar koju se jednostavno mora prihvatiti. I drugo, pitali ste me vezano uz moguću promjenu politike Europske unije prema migracijama. Mislim, ja bih većinom kolegi Kreši Kopčiću dopustio da se tim bavi zato što je naš predstavnik u radnoj skupini, a jesam se osobno bavio tim pitanjima dok sam bio u Briselu, sad nešto manje, barem ovim EU migracijama više na globalnoj razini. Smatram da je Europska unija nužna reagira na promjene u međunarodnom okružju, sigurnosne promjene, evo, zdravstvene promjene i svake druge promjene mora donositi određene mjere kojima i štiti svoje vlastito pučanstvo, ali i djeluje u globalnom svijetu, mislim u globalnom areni kao jaki igrač koji ne samo štiti svoje vrijednosti, nego i pokušava promicati među drugim svojim partnerima u svijetu. Mislim da se situacija promijenila u zadnje vrijeme, posebno zbog pandemije COVID-om i da trenutno ja mislim da je Unija dobro reagirala, da se snašla i da je donijela i mjere koje se uključuju financijske mjere, ali evo sad vidimo i zajednički pristup prema cjepivu. Mislim da su to neki od poteza kojima se pojačala jedinstvo i pojačala kohezija unutar Unije, što mislim da je pozitivno. Ja se nadam da bi ta povećanje jedinstva mogla utjecati i na veću spremnost da se donašaju i odluke o nekim drugim politikama poput politike prema migracijama i azilu. Nadam se, to bi bilo dosta pozitivno. Međutim, kao
osoba koja je sudjelovala u mnogim raspravama koje su i gospođa Šelo Šabić spomenula i ostali. Stvarno je pitanje, ako ne postoji zajednički stabilni dovoljan konsenzus da se postigne neka odluka, da se donese neka odluka koja onda je primjenjiva za sve članice Unije. U zadnje vrijeme po pitanju migracija azila su u principu davalo vremena da se države dalje konzultiraju. Postojali su i drugi predlozi, nije ovo jedini predlog i neke stvari su sigurno slične, ako ne iste, u različitim predlozima koje dolaze u principu od Europske komisije. Neke stvari se mijenjaju sukladno izrečenim stavovima i možda određenim većinskim mišljenjima, a onda i manjinskim mišljenjima. Mislim da istodobno postoji praksa, postoji politika koja se provodi. Mislim da postoji puno migranata i izbjeglica i migranata koji ulaze u Europsku uniju. Isto tako postoji pritisak koji je jako teško podnijeti i kao što ste vidjeli 2015. je bio samo kulminacija nečega što traje već dugo vremena i što je Krešo naravno spomenuo, da Europska unija je pod velikim migracijskim pritiskom i da je činjenica da se na vanjskim granicama ne može provoditi kontrola ulaska, to jest izbjegavanje ilegalnih prelazaka, je jedan veliki sigurnosni problem kojim se mora cijela Unija i države članice baviti. Tako da potencijal promjene politike uvijek postoji, mislim da je on povezan sa konkretnom situacijom na terenu, ali ja mislim isto tako da poštovanje temeljnih vrijednosti je jedna od iznimno važnih zadaća svih članica i da je Hrvatska u svojim dosadašnjim nastupima unutar Europske unije se i redovito zalagala da to bude počelo od kojeg kreće svaka daljnja rasprava o vojni. Gospodine Kopčiću, i nakon toga isto pitanje i za gospođu Šelo Šabić. Postoji otvoren otpor nekih zemalja prema ujednačavanju kriterija o kojima je govorio gospodin Škrabalo. Vidjeli smo to i na pitanju kvota prema primanju izbjeglica, gdje su neke zemlje koje naravno su se složile deklarativno sa tim kriterijima, na kraju ipak rekle ne želimo primiti baš niti jednoga. Gospodine Kopčić. Točno, vi ste u pravu kao i kod gotovo svake politike koje na razini Europske unije pokušavamo u najboljoj vjeri i najboljoj namjeri dogovoriti. Za očekivati je da 27 neće imati o svemu baš isti stav. Zaboravio sam možda odgovoriti na vaše pitanje iz prvog bloka, odnosno sigurno sam zaboravio. Pitali ste raste li ili pada ili je jednak broj zahtjeva za azil, odnosno tražitelja azila. On u ovoj godini, odnosno u zadnjih godinu dana bitno pada. Naravno, pripisat ćemo to prije svega situaciji sa širenjem COVID-19. Od tih pristiglih zahtjeva za azil, njih 65% odnosi se, dakle govorim na razini Europske unije, njih 65% odnosi se na Njemačku. Dakle, u Njemačkoj je podnijeto od ukupnog broja 65% svih zahtjeva. Druga je na mjestu Švedska sa 9%, pa svi ostali. Na Hrvatsku u europskom kontekstu otpada nekakvih 0,4% od ukupnog broja. Isto prva na udaru i vidjeli smo to i u ovom filmu koji smo pogledali. Italija je u tom kontekstu tražitelja zahtjeva na 1,4% ukupnog broja tražitelja zahtjeva. Zahtjeva za azil. Da ne zaboravim spomenuti, u Europsku uniju svake godine uđe između 2 i 3 milijuna migranata svake godine. Dakle, tu govorimo, ajmo to reći ono što volimo reći o legalnim putovima migracija. Dakle, 2 do 3 milijuna svake godine ulazi u Europsku uniju. Ljudi, radi se o državljanima trećih zemalja, praktički globalno, jel, koji u Europskoj uniji nalaze posao, koji se školuju i tako dalje, da ne dužim. Dakle, svake godine imamo otprilike isti broj migranata, odnosno ljudi koji dobivaju pravo da se nastane i rade u Europskoj uniji. Možda bih se osvrnuo kratko, samo vrlo kratko na ono što je rekla gospođa Šabić. Mi pakt nemamo, mi o paktu diskutiramo. Jel?
Dakle, on je još u svim svojim aspektima predmetom diskusije 27 država članica. Ono u čemu smo se do sada, ja bih rekao, gotovo 100% složili kao članice, to je ta vanjska dimenzija pakta, odnosno vanjska dimenzija upravljanja i tretiranja migracija, u kojoj postoji visoko suglasje velike većine zemalja kako pristupiti djelovanju u vanjskoj dimenziji. Ono što ostaje, i to će potrajati još neko vrijeme, je unutarnja dimenzija, odnosno azilna politika i sve vezano uz to. Tu ćemo imati i već imamo, hajmo tako reći, dosta različita mišljenja. Ne pola, ne 3:1, ali ima disonantnih. I naravno, što se tiče migracije, ali što se tiče azila, je zapravo ingerencija, ne Unije kao takve. I to mislim da je isto važno spomenuti. Gospođa Tadić je vjerojatno u pravu kada kaže da integracija ne započinje pravovremeno. Istodobno imamo niz dobrih i pozitivnih slučajeva započete i trajuće integracije desetaka ljudi koji su u Hrvatskoj dobili pravo azila. Tako da mislim da ne debatiramo sad o tome. Ponavljam, mogu se složiti da možda nije sve posloženo savršeno, ali evo tu ćemo i siguran sam uz pomoć nevladinih udruga i tog sektora zajednički doći do još boljih rješenja za to. To je bilo to, ne znam, Sigurna sam da će gospođa Tadić pozdraviti ovu najavu bolje suradnje. Ono što jest problema, vidjeli smo prije nekoliko dana da je švercer ljudima koji je sletio kombijem punim migranata u Kupu i ostavio ženu da se utopi, dobio 10 godina. Dakle, to su te neke slike koje mi kao građani dobivamo kada se radi upravo o mučnom prelasku koji je ilegalni, gdje ljudi ostavljaju i zadnji novčić da bi došli do neke točke i onda ostaju zaglavljeni u nekom prostoru. Gospođo Šelo-Šabić, razgovarali smo danas u pripremi ove diskusije upravo o tome kako je integracija strašno teška za obje strane. Da, apsolutno, i nije sigurno započela sada, barem, dakle, kad pričamo o integraciji, ako gledamo povijest, ja sjećam se, čitala sam na koji način su Irci bili diskriminirani u New Yorku, pa je čak ako ste gledali onaj film Bande New Yorka, to vrlo zorno i prikazano, dakle, ili kad se sjetimo Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata i općenito kretanja stanovništva, dakle, ovo nije ništa novo. Ja bih ponovno samo naglasila da mi imamo naravno i drugi fenomen emigracije i dakle tog odlaska stanovništva i naše vlastite panike u smislu starenja stanovništva, depopulacije i svega ostalo koji su efekti, dakle, buduće ekonomske sigurnosti i tako dalje. Dakle, protiv mobilnosti koja postaje globalna ne možemo i to je naprosto vrijednost koju sigurno želimo zagovarati i ostaviti zagovarati. Dakle, želimo omogućiti kretanje ljudi, želimo i dopustiti i održavati tu globalnu cirkulaciju na način koji je blagotvoran i dobar za ljude. S druge strane, naravno, postoji taj sigurnosni izazov, postoje ekonomski izazovi, klimatske sada promjene koje utječu na ovo sve, sada zdravstveni i tako dalje. Dakle, nema jednostavnih rješenja. I ono što bih htjela samo naglasiti jeste da mi trebamo održavati permanentni dijalog u našem društvu o svim različitim aspektima migracija. Ja, nažalost, ovo što u zadnje vrijeme gledam jeste dakle da se hrvatska zvanična politika stalno brani od tih optužbi nevladinih organizacija i humanitarnih organizacija da nehumano postupa prema migrantima. Ona pak s druge strane kaže da provodi europsku politiku i da se to radi zarad ostalih. Neki dan sam čula jednu priču da zapravo Slovencima je drago da to rade Hrvati jer se ne moraju Slovenci sramotiti
sramotiti, pa onda Austrijanci ne moraju, njima je drago da to rade ovi drugi jer se oni ne moraju sramotiti, a to su sve to Njemci koji su najveći na udaru, na sve to blagonaklono gledaju, svi mi to znamo. Ali ja u svemu tome pokušavam shvatiti gdje se u svemu tome Hrvatska nalazi sa svim tim različitim izazovima, tim ljudima koji pokušavaju preći, ljudima koji odlaze, pokušajem da održavamo europske vrijednosti i da konstruktivno doprinesemo nekim rješenjima. I bojim se, ili voljela bih vidjeti više dijaloga, više ovakvih rasprava gdje je Tajana sa svoje strane kaže, a Krešo sa svoje, dakle da razumijemo tu dinamiku i da naprosto građani to sve bolje razumiju. I treće, ono što mislim da nam zaista nedostaje, jeste jasnija pozicija spram ovo čemu je govorio gospodin Škrabalo, dakle europskih vrijednosti. Ja mislim da se mi nismo jasno odredili prema onome što rade, čak i u ovoj priči oko migracija, što su radile i Mađarska i dakle zemlje Višegradske skupine i sada u ovoj priči i raspravama oko vladavine prava i nekih temeljnih europskih vrijednosti, mi tu jasno se nismo artikulirali. Ja bih voljela čuti da mi, dakle, mi kao zemlja koja je relativno nedavno ušla u Europsku uniju, koja je osvijestila te vrijednosti i ugradila ih u svoje temeljne principe državnosti, dakle da ih mi jasnije branimo. Ja vidim tu dosta sive zone i ne sviđa mi se taj smjer. Evo, pitat ćemo gospodina Škrabala kako izaći iz sive zone. Postoji li mogućnost da se unutar Evropske unije, ali i na globalnoj razini gdje će sutra možda Evropska unija trebati pred drugim partnerima zagovarati neke od svojih vrijednosti, braniti ih i objašnjavati, da se naprosto taj prostor komunikacije učini kvalitetnijim, da nemamo uvijek osjećaj da je, vratimo se na ono pitanje zašto neke zemlje pružaju otpor zajedničkim kriterijima, pa onda ne žele primiti, iako, kažem, to postoji u dokumentima. Pa nakon toga ipak neke prime, ali baš onaj minimum koji moraju. I čekaju prvu priliku u stvari da se riješe ti ljudi. I ja ne mislim da treba cijela rasprava biti samo o tome kako pojednostaviti život migrantima, nego kada svi mi budemo imali jasnije osviještene te evropske vrijednosti za koje zagovaramo, onda će nam vjerojatno i odnos prema tim ljudima koji dolaze biti drugačiji, jer ćemo ih automatski integrirati, automatski ćemo ih vidjeti i dijelom našeg društva. To za sada, po ovome kad govorimo o diskriminaciji, o ksenofobiji, o pokušaju da ih bude što manje u nekoj sredini, naprosto za sada nije tako, gospodine Škrabalo. Da. Hvala vam na ovom pitanju. Dakle, ja mislim da ne bih se složio da je Hrvatska u sivoj zoni. Mislim da po pitanju europskih vrijednosti ili zajedničkih ili temeljnih vrijednosti se Hrvatska vrlo jasno postavila. Postavlja se kad god je to potrebno i podržava je sve prijedloge, na primjer, nedavni prijedlog za novu uredbu o općem režimu uvjetovanosti za zaštitu proračuna Unije. Morao bih samo reći, kao što sam u prvom izlaganju spomenuo, da znači, postoji nekoliko metoda ili procesa kojima se može razmatrati poštovanje i zaštita vladavine prava u Europskoj uniji. U dobrom dijelu je to u nadležnosti, primjerno nadležnosti Europske komisije ili Europskog parlamenta za pokretanje tih postupaka. Na primjer, onaj poznati postupak po članku 7 ugovora Europske unije. Dakle, to je postupak kojim pokreće ili Europska komisija ili parlament. Postoje, znači, dijalog o vladavine prava za pojedinu zemlju koji se događa na vijeću, na sastanku u kojem onda dolaze ministri najčešće, znači, za europske poslove. I taj postupak, recimo, u oba slučaja još uvijek traje. On je postupak temeljen ugovora, tako da se mora održati na formalnom sastanku vijeća i u ovom trenutku još ne znamo da li će i na koji način završiti. Međutim, Europska komisija istodobno može pokretati postupke za povredu prava Unije, takozvane infringement postupke, koje onda je zapravo jedan odnos između komisije i pojedine zemlje. I u tim slučajevima se može doći do suda Europske unije, koji može presuditi da li u pojedinom slučaju neka zemlja je ili nije štitila, dakle, vladavinu prava ili je li prekršila prava Europske unije. I tu postoje već neki slučajevi koji su došli do suda i u kojima je sud presudio. Možda ste vidjeli, nedavno je bio
jedna presuda vezana uz Mađarsku, bile su i presude vezane uz Poljsku. Dakle, u tom postupku druge države članice nemaju mogućnost da se posebno izražavaju. To je jedan sudski postupak u kojem je samo država koja je objekt tog postupka zapravo uključena. Ali mislim da je Hrvatska bila dosta jasna u tome da se zalaže za temeljna prava i za ljudska prava i za vladavinu prava. Na kraju krajeva samo možete pročitati program ili prioritete predsjedanja Hrvatske Vijećem Europske unije u kojima je to vrlo jasno navedeno i to smo mi promicali kroz naših 6 mjeseci predsjedanja. Mogao bi dodati recimo nešto što je meni osobno blisko. Danas uskoro, ako ste možda vidjeli u zadnjim danima, Hrvatska je nominacija prihvaćena za predsjedanje Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust, koji je jedan međunarodni savez koji uključuje 34 države koje se bave znači, sjećanjem na holokaust, reakcijama na situacije i slučajeve antisemitizma u Europi i tu mislim da će Hrvatska dodatno moći potvrditi svoj i međunarodni ulog, ali i svoje djelovanje po jednom dosta važnom pitanju koje je povezano i sa pitanjima, generalnim pitanjima diskriminacije i zaštite prava, manjinskih prava i ostalih prava. Gospođo Radić, spomenuli ste kriminalizaciju solidarnosti kad ste govorili o filmu i o tome kako ste upoznali ljude koji se dnevno bave spašavanjem ljudskih života na moru, a s druge strane nakon toga ti ljudi u stvari ulaze u jedan proces sa vrlo neizvjesnom budućnošću. Posjetila sam hotspot na Siciliji i vidjela kako to otprilike izgleda. S jedne strane se velik novac daje za zbrinjavanje ljudi, s druge strane oni se nalaze u nekakvom limbu, mogli bismo reći, pri čemu eto, sa djecom koja idu zajedno s talijanskom djecom u škole se vjerojatno računa da će se brže integrirati. Muškarci su vrlo često u situaciji da odlaze na poslove koji nisu do kraja legalni, zato što jedan dio na Siciliji naravno kontrolira i mafija koja ih onda odvodi na rad na plantaže gdje su berbi i ostaju žene s kojima smo mi razgovarali koje su rekli da ne žele učiti talijanski, iako su tamo već 2, 3, 4 godine, koje su zatvorene u stvari u tom prostoru i nema nikakvog razloga da izlaze iz njega i koje čekaju da odu u Njemačku, pa im se onda ne isplati trošiti to vrijeme učeći talijanski i jednostavno nisu dovoljno motivirane. Dakle, to su sve nekakve situacije realne, životne, s kojima se susreću oni koji se bave izbjeglicama i koji im pokušavaju pomoći. Kako je vaše iskustvo u Hrvatskoj? Ovako, pa prvo htjela bih se osvrnuti na ono što je gospodin Kopčić rekao. Svakako je jedno 10-ak ljudi koji su dobili azil, čija integracija ide uspješno, međutim to je kada pogledamo kompletne brojeve ljudi koji su u Hrvatskoj dobili azil ili supsidijarnu zaštitu. Mislim da smo tek u ovoj godini od 2006. godine prešli broj od 1000. To je jako malo i meni je osobno dosta poražavajuće. Ono što mi vidimo u svojem radu sa ljudima je... Usput bih se htjela osvrnuti na još jednu stvar koju ste rekli, a to da mnogi na granici ostavljaju i zadnji novčić. Što je naravno istina, a mnogi su na granici ostavili mnogo više, pa i živote. Ne zaboravimo, mislim da je ime Madina Husini ime koje ne smijemo nikada zaboraviti. Sad tu postoji nekoliko aspekata tog problema integracije, jer konkretno ako se sjetite na primjer slučaja iz 2018. i pucnjave na kombi u kojem je teško nastradalo 2 djece. Nakon toga ta obitelj kada dobije azil, znači dobije azil u zemlji u kojoj joj je prvo iskustvo pucnjava, krv posvuda, dijete na intenzivnom odjelu tjednima. Sad, dosta je teško stvoriti to povjerenje ka toj državi koja te navodno kao primila, dok cijelo vrijeme iščekuješ što će ti se na dogoditi. Drugo, tu ima dosta, recimo, praktičnih problema. Na primjer, recimo ti tečajevi jezika. Mislim, slažemo se da je jezik zaista prvi korak. I veliki problem je, recimo, kod ljudi koji rade. Njima oni jednostavno ne mogu
ne mogu ići na tečaj jezika, on im je u koliziji im je sa poslom. Ne mogu napustiti posao jer ne bi mogli preživjeti u ovoj zemlji. Jer, na primjer, ono što uvijek često se čuje, to jest vidi po društvenim mrežama, joj, azilantima smo dali sve, naši ljudi pate i slično. Međutim, oni recimo od momenta kada su im uručeni papiri o tome da su dobili međunarodnu zaštitu, počinje teći 2 godine koliko imaju pravo na stan. Ne od momenta u kojem se usele. Tako da recimo, faktički nekim ljudima prošlo po 6 i više mjeseci prije nego što su ostvarili pravo na smještaj. I nakon te 1.5 dana snađi se sam. Znači oni zapravo de facto bi trebali biti integrirani i trebali bi biti sposobni samostalno živjeti u ovoj zemlji. I onda često govorimo kao mi smo samo tranzitna zemlja. Samo smo tranzitna zemlja, a međutim ne preispitujemo sami sebe. Zašto? Zato što mi nismo napravili uvjete, nismo stvorili uvjete za te ljude da oni ovdje ostanu. To je nažalost nešto što mi zaista ovdje vidimo. I nije zato što se ne trude, nije to zato što se njima ne da raditi ili im se ne živi ovdje. Mnogi su ovdje pokušali zaista izgraditi život, ponovno ispočetka, od nule, ali jednostavno, nažalost, nije išlo. Gospođo Šelo-Šabić, isto pitanje i za vas. Ja sam sad Tajanu Tadić tako pažljivo slušala da uopće ne znam što je pitanje. Pitanje je bilo upravo taj problem. Dakle, ljudi dođu, suoče se s problemom, netko im i pomogne, smjesti ih, zbrine ih, međutim, to nije ni izbliza integracija. Da. Pa ja mislim da to polazi od toga na koji način mi definiramo svoje društvo, odnosno kakvu viziju Hrvatske imamo. I mislim, to pitanje možemo postaviti u kontekstu ne dakle samo migracija, nego i integracije stranaca, nego i našem odnosu prema povijesti i nekim, dakle, odnosom, mislim, mi sad pričamo o strancima kao ljudima iz trećih zemalja, ali kad pogledamo i status i raspravu koju imamo o statusu manjina i tako dalje, to sve odražava dakle našu sliku društva kakvu imamo i naravno viziju kako bismo htjeli biti. Ono što ja vidim i ono što ja zagovaram iz svoje pozicije jeste stvarno jedna liberalna pozicija. Dakle, da imamo jedno otvoreno društvo, jedno društvo koje temeljno štiti individualna prava i kolektivna prava u onoj mjeri koliko je to neophodno s obzirom na povijest i neke okolnosti da se ne osjeća strah od dominacije drugih i društvo u kojem bilo ko dođe sa strane, ako poštuje te zakone i ne znam, prihvaća te vrijednosti, može živjeti. Ali vi ste spomenuli i problem depopulacije. Govori se, Europa je sve starija. Sigurno će se dogoditi da naprosto je potrebno prihvatiti ljude koji mogu sutra raditi, zarađivati i solidno živjeti od toga da bi u stvari Europa mogla ostati ono što želi biti. To je pitanje tog ekonomskog interesa Europe, dakle gospodarskih procesa i tokova. Nekoliko puta sam pratila upravo okrugle stolove na kojima se baš potencirao taj problem. Kako će se Europska unija postaviti kao globalna, jedna od globalnih velesila, dakle u tom kontekstu, ako ne bude imala dovoljno ljudi. Negdje postoji, nije lijepa riječ, ali bazen ljudi, dakle postoje ljudi koji su spremni doći, koji su spremni raditi. To će biti problem možda za taj kontinent s kojeg odlazi puno ljudi danas sutra, ali u ovom trenutku očito svatko gleda svoje interese. Dakle, može li Europska unija iskoristiti na najbolji mogući način i u najboljem smislu riječi upravo to što dobiva zdravu, mladu radnu snagu koja je spremna ostati u zemljama Europske unije, bila to Hrvatska, bila to Njemačka ili Švedska? Mi radimo taj ponder na koncu, pa sve zemlje to rade. Mislim, pogledajte što rade Australija, Kanada i tako dalje, na koji način oni tek skeniraju potencijalni migrante i koga žele i točno profiliraju ljude koje žele u svoje zemlje. Mi naravno, mislim, Europa se nalazi na jednom drugom geografskom mjestu, puno lakše je Kanadi i Australiji, zato je nama teško kad ja čujem primjere zašto to ne radimo kao što rade oni, pa čak i Sjedinjene Američke Države. Geografski položaj jako puno
određuje na koji način i kakvu politiku možete voditi. Ali ako gledate recimo politiku Njemačke, ona je još 2013. a od 2016. potpuno liberalizirala, jeste radne vize za građane zemalja iz jugoistočne Europe, odnosno sa Balkana. Njih puno radije uzima i puno lakše im daje vize i te kvote se automatski podijele, za razliku, ne znam, ako će dati nekome iz Maroka, Kine ili neke treće zemlje. Znači, ja razumijem da ne postoji, da mi ne možemo imati jednoznačna rješenja s obzirom na svu kompleksnost naših društava i različitih zahtjeva, i sa socijalne strane, i obrazovne strane, i privredne strane, i političke, i tako dalje. Ali jednostavno mislim da ideja, dakle temelji one na kojima smo gradili Europsku uniju ne mogu biti kompromis zbog bilo kojih parcijalnih ciljeva. Dakle, ja ne kažem da dakle, ekonomski ciljevi mogu biti podređeni, ne znam, nekim drugim ciljevima, ali oni sigurno ne mogu biti jedini razlog zbog čega i kako mi uređujemo naša društva. Tako da mislim da će se ovo nastaviti, to sigurno neće danas sutra nestati, ali recimo u kontekstu odnosa, evo recimo Bliski istok i ona cijela rasprava koja je bila sa Trumpovom administracijom, sukobom sa Iranom i tako dalje i tako dalje. Mi naprosto smo mislili da je to, i sad moram uvesti taj geopolitički aspekt u sve ove teme koje smo spomenuli, jer su one bitne za migracije. Mi da smo imali rat, sukob, krizu ozbiljnu koja bi generirala novih 2-3 miliona izbjeglica sa tog područja, Europa je prva na čiji teritorij će oni doći, mi bismo ovdje imali ja mislim, krizu koja je mogla završiti vrlo, vrlo nesretno. Mi naprosto moramo shvatiti da dinamična politika, dakle, moj problem je što Evropska unija misli da samo novce, da je novac jedini instrument koji ona posjeduje i da samo novce može riješiti svoj problem. Pa onda imamo outsourcanje migracijske politike, plaćamo i držimo te kampove u potpuno nehumanim uvjetima na sjeveru Afrike. Imamo sad tu različitu politiku na Mediteranu, neke brodove puštamo, neke i zatvaramo, držimo ljude u kampovima. Mislim, mi moramo biti puno inteligentniji u načinu kako osmišljavamo budućnost, kako razumijemo da će taj migracijski pritisak biti puno veći i da mi bedemima, žicama i ne znam, torpedima nećemo se moći. I to ne treba biti naš put, a razumijemo da moramo imati neku dinamiku dolaska ljudi i njihove integracije na naš teritorij. Dakle, evo, samo bih spomenula da taj naš osjećaj lagodnosti i osjećaj da mi diktiramo tempo migracija se možda u budućnosti promijeni i da mi moramo imati i malo humaniji i malo osvješteniji pogled da možda negdje na nekom drugom dijelu svijeta će se okrenuti stvari i mi više nećemo biti u mogućnosti da diktiramo te uvjete. Pa ajmo razmišljati i o takvom jednom scenariju. Mi još uvijek sebe smatramo da smo mi onaj magnet koji privlači i mi diktiramo uvjete dolaska. Ali to je sve dobro dok traje, ali mislim da trebamo razmišljati o scenariju u kojem se to može promijeniti i kako osigurati da ti ljudi nisu naši neprijatelji i da ne moraju proći kroz pakao da bi došli ovdje, nego da tu komunikaciju naprosto diktiramo sa jednom drugim sadržajem i drugom svrhom. Sad sam tu puno toga ispričala. I otvorili ste neke nove teme koje možemo na nekim novim okruglim stolovima koristiti. Gospodine Kovčić. Čujemo se? Pa evo, čujemo se. Ima dosta primjedbi, ima dosta kritike, ima dosta nezadovoljstva, ali ima i neke nesigurnosti u svemu tome. Kao da Europska unija u stvari ne zna pravi put, nego se rješava od slučaja do slučaja, od zemlje do zemlje, bez obzira na sve što je zapisano i zacrtano. I kako se rješava slučaj do slučaja, od zemlje do zemlje? Postoji nekoliko razina problema i nekoliko rješenja. Kada govorimo o migracijama, treba uvijek se vratiti na to da radimo jasnu razliku između legalnih i nelegalnih.
I ta razlika je vrlo jasna. Ona postoji u mnogim aspektima. Kao što sam na početku rekao, ili malo ranije, u Europu svake godine uđe 2 do 3 milijuna ljudi i Europa s tim nema nikakvih problema. Ti ljudi su, ovo što je mislim govorile gospođa Šabić i gospođa Tadić prije, itekako vrlo dobro došli u kontekstu tržišta rada, u kontekstu demografskih i drugih potreba pojedinih zemalja članica. Bilo je spomenuto kako se zemlje često ne mogu dogovoriti. Evo, recimo primjer Njemačke u kojoj o azilnim politikama i o politikama zapošljavanja ne odlučuje se u Berlinu na razini savezne vlade, nego na razini svake pojedine savezne države. Dakle, već tu potencijalno može, ne postoji u praksi, ali potencijalno, dakle, njemačke savezne države su nadležne za te politike. Jednako to se odnosi i na 27 država članica, od kojih naravno velika većina ili dosta njih će imati različit pristup i različite razine angažmana i dinamike svoje vlastite nacionalne u pogledu migracija. Opet kažem, ilegalne i legalne migracije, odnosno ilegalni i nelegalni putovi trebaju stalno biti apostrofirani i od njih se treba doista raditi ozbiljna razlika. Bilo je spomenuta izgradnja u kontekstu integracije u Hrvatskoj, bilo je spomenuta izgradnja društva. S tim se slažem. Ja sam neko vrijeme u svojoj karijeri proveo u Finskoj i nerijetko sam sretao ljude koji su mi govorili kako su oni mlada država. Tada su bili negdje u 97. godini svoga postojanja. Ne? Dakle, treba i oko izgradnje društva biti taktičan, da tako kažem. Društvo se gradi dugo i mislim da i što vredi za druge, vredi i za nas. Potrajaće još neko vrijeme dok ali naravno da svi mi vidimo i na dnevnoj bazi radnike iz trećih zemalja koji nas okružuju ovdje u Zagrebu, vjerujem i u drugim hrvatskim gradovima. Znam, naravno, kao što svi znamo, i u sektoru turizma i ugostiteljstva. Dakle, Hrvatska nema nikakvih problema sa strancima, sa stranim radnicima, s njihovim prijemom, s njihovim nastanjivanjem ovdje i radom. Postoje samo način na koji državljani trećih zemalja dolaze u Hrvatsku ili u bilo koju drugu zemlju Europske unije. Opet kažem, u kontekstu legalnih i nelegalnih puteva. Legalni putovi su razmjerno laki. Da. Toliko. Na kraju krajeva I samo ako mogu, evo, bio nam je ovaj film povod za i večerašnju raspravu. Mene, mislim, mnogo stvari u filmu me kao čovjeka, naravno kao osobu, jako dirnulo, jer gledati patnju bilo koje osobe na tom vrlo nesretnom putu je zapravo nepodnošljivo. Ne? Postoji jedan mladić iz Eritreje s kojim su razgovarali u kampu na Siciliji koji je rekao da ne bi ovo sve ponovio. Dakle, on je prošao pakao puta od Eritreje do Libije. U Libiji, gdje većina tih ljudi je prošla drugi pakao, gdje su bili zlostavljani, gdje su bili tjerani na robovski rad, gdje je bilo silovanja. Taj mladić iz Eritreje je doslovno rekao da on to ne bi ponavljao već dugo. Dakle, potreba da se podiže svijest i među građanima trećih zemalja da je ilegalni put opasan put i nepoželjan. Gospođo Tadić, kako provesti kampanju u Hrvatskoj? S jedne strane da bi se osvijestili ljudi da postoje emigranti, da postoje ljudi koji upravo to prolaze pakao i dok dođu do Hrvatske i na kasnijem putu pitanje. U puno dokumentarnih filmova se u stvari vidi da oni žele proći kroz neke zemlje, da žele proći neprimjećeni u nekim dijelovima Hrvatske koji su uz granicu. Ljudi znaju primijetiti da oni prate prugu ili rijeku, pokušavajući u stvari što diskretnije, pokriveni noću, jednostavno preći kroz neki teritorij, nemaju se namjere tu zadržavati. Sad je na domicilnim ljudima hoće li to prijaviti ili će pustiti da oni prođu, dakle susreću se sa nekim dilemama i kao građani. Dakle, ima li dovoljno kampanja u Hrvatskoj koje mogu osvijestiti problematiku migracije?
I to nas odmah dovodi do zadnjeg kruga naših pitanja, a to je solidarnost u Europskoj uniji, o kojoj smo sad puno slušali u vrijeme pandemije, ali nekako nikad nismo zagrabili u problematiku. Hvala. Prvo htjela bih se nadovezati na neke stvari koje smo rekli o legalnim i ilegalnim putovima. To jest više ih osobno volim zvati regularnim i irregularnim, jer legalno i ilegalno implicira jednu veliku razinu kriminalnosti koja dalje stigmatizira te ljude u pokretu. Isto tako, znači, što se tiče Hrvatske, mi smo u recimo 2015. godine stav javnosti, stav ljudi je bio fantastičan. To je bila jedna zaista solidarnost kakvu ja nisam još vidjela. I to ne samo u Hrvatskoj, ta suradnja i solidarnost aktivista iz Hrvatske, Srbije, Mađarske, svih koji su zaista pohrlili da tim ljudima pomognu. Međutim, sa promjenom vlasti, sa zatvaranjem balkanske rute, sa tim medijskim diskursom koji se sve više okrenuo pitanjima sekuritizacije, pitanja, znači isti ti ljudi koji su do nas došli tražeći utočište su odjednom interpretirani kao prijetnja. I tu htjela bih zapravo još nešto o nečem što smo rekli. Prije, znači, ljudi iz ovog filma, posebice Katrin, voditeljica misije Kratke kvrčave kose, jednom rekla da je ona je iz te generacije Njemaca koje je svoje bake i djedove pitala što ste tada radili. I oni su stava da će oni biti ta generacija koju će njihovi unuci pitati a što ste vi tada radili u ovom trenu. Jer legalan, to jest regularan dolazak tih ljudi onemogućili. Naravno, po zakonu u teoriji vi možete pokušati zatražiti azil na graničnom prijelazu, međutim to je u praksi u Hrvatskoj nemoguće. Isto tako na Mediteranu imamo situaciju gdje zapravo Europska unija pruža materijalnu, tehničku i političku podršku takozvanoj libijskoj obalnoj straži. I zapravo koja je onda postala de facto jedan posrednik za refulman, kako bi Europska unija ostala neokaljanih ruku. I osim toga, također je opće poznata ta činjenica da libijska obalna straža redovito zapravo surađuje sa krijumčarima i paravojnim formacijama. To jest da od njih prima isplate, mito, kako bi propustili brodove. Isto tako, danas je u Europskom parlamentu predstavljena knjiga Black Book of Pushbacks, u kojoj je zapravo su predstavljena iskustva 12.654 osobe, znači njihova iskustva protjerivanja i nasilja na našim granicama. I to su samo dokumentirani slučajevi. Znači stvaran broj je puno, puno veći. I ono što ste zapravo još mogli čuti danas, ako ste pratili tu diskusiju u EU parlamentu, je da ta čak libijska obalna straža, vraćam se stalno na ovaj središnji Mediteran, obzirom da je bio tema, da ponekad krivo identificira Sea-Watch, jednu od nevladinih organizacija koja vrši rekognosciranje Mediterana, kao suradnike Frontexa, pa ih onda pita gdje su ti brodovi sa ljudima, kako bi ih zapravo mogli u ovom slučaju pullbackati u Libiju. Tako da smo, nažalost, u veoma, veoma teškoj situaciji, iako, mislim, iz našeg svakodnevnog rada u našem integracijskom centru i free shopu, koji sad je nešto limitirano obzirom na epidemiološku situaciju, solidarnost građana je zaista još uvijek postoji. Isto vidjeli smo nevjerojatne rezultate kampanje koju smo imali ljetos, u kojoj smo u samo 2-3 tjedna skupili 180.000 kuna kako bismo pomogli izbjeglicama u Hrvatskoj koji su bili kao posljedica pandemije i potresa u Zagrebu na rubu beskućništva. Tako da to sjajno. Tako da solidarnost još uvijek postoji, ali pitat ćemo gospodina Škrabala, dakle solidarnost je jedna od vrijednosti
civilizacijskih vrijednosti, društvenih vrijednosti Europske unije. Međutim, vrlo često se u Europskoj uniji govori o izostanku solidarnosti. Sad ne mislim samo na pitanje migranata, ali migrantska kriza je već dugo prisutna u tom prostoru. Sjetimo se Malte koja je tražila pomoć jer je bila u jednom trenutku prekrcana migrantima, radi se o otočnoj državi. Oni su meni rekli mi jednostavno više nemamo prostora. Dakle, mi smo limitirani prostor, ne možemo ih negdje drugdje odvesti, a otežan je svima normalan život i školovanje i obrazovanje te djece. Isto je prigovorila i Španjolska. Ista priča se mogla čuti iz Italije. Sjetimo se grčke krize, ekonomska kriza, gdje se također govorilo o tome da Europska unija nije bila dovoljno solidarna sa Grcima u tom trenutku. I sjetimo se početka pandemije, kada su Italija i Španjolska optužile Europsku uniju za nesolidarnost u trenutku kad je pandemija buknula. Dakle, očito deklarativna solidarnost je jedno, u praksi je ona nešto drugo, gospodin Škrabalo. Ja vam neću proturječiti u opisu šta se događalo zadnjih godina. Mislim da u Europskoj uniji, u Vijeću gdje su države članice, postoji... Mene zanima, učili se iz toga i mijenjali se nešto? Mogu reći da postoji vrlo često zahtjeve da se razumije i izađu u susret određenim interesima pojedine države ili skupine država oko pojedinih tema i da se tu zapravo gradi jedinstvo Unije koje zahtijeva daljnji rad. I zato sam i rekao prije da se nadam da bi ova kriza koja je počela sa još jednim, ja mislim, serijom individualnih akcija na razini država članica oko zdravstvenih problema uzrokovanih pandemijom, pa i onda i financijskih i ekonomskih problema, a mislim da sad ide prema jednom jako boljem smjeru, prema zajedničkom rješenjima koje onda svi sudjeluju. Kao što ste vidjeli, isti dan bi se krenulo sa cjepivom u svim zemljama članicama Europske unije. To je jedan mali, ali vrlo snažan simbolički pokazatelj da se i solidarnost unutar Europske unije zbog ovoga što se dogodilo, mi to zovemo novo normalno, mislimo da bi se to moglo primijeniti i na solidarnost. Da to bude, znači, dio tog novog normalnog u kojima bi se onda mogla prožeti na druge politike. Nemoguće predvidjeti budućnost. I ono što ste govorili, zapravo interes određenih država stvarno proizlazi iz konkretnih interesa, konkretnih problema, konkretnih zahtjeva koji su nekad možda države misle da nisu potpuno shvaćene od strane drugih partnera Unije, ali mislim da je razgovor, dijalog, dogovor, konzultacije, pregovori i tako dalje, taj vid, taj oblik shvaćanja stava drugoga je iznimno važan. Nekad to znači jako puno sastanaka, nažalost, i nekad, kao po pitanju migracije azila, se pokazuje da nije ni jedna godina dovoljna, treba puno godina da se dođe do bliže rješenju, ali mislim da trebamo svi raditi na tome i evo, Hrvatska se uvijek zalagala za to, mi se uvijek zalažemo za jedno sveobuhvatno i svima prihvatljivo rješenje po pitanju migracije azila. To je naša trajna politika i ponekad kad je trebalo čak i glasali smo za, ali nekad to nije dovoljno, međutim mislim da je to naša zajednička zadaća i država članica, institucija Europske unije, a zapravo i građana, jer negdje na kraju solidarnost počinje na razini svakog pojedinca koji možda donira nekome neka sredstva ili na neki drugi način pomaže određenim svrhama, bez obzira koji mu je primarni posao. Gospođo Šerlo-Šabić, solidarnost u Europskoj uniji, pročitala sam jedan rad koji ima zgodan naslov od utopije do stvarnosti, nikako da krenemo ovim drugim putem od stvarnosti prema nekim od tih ideja koje su utopističke. Uvijek nas nekako stvarnost zaskoči. Pa ja mislim da solidarnost, naravno postoji ta primarna ljudska impulzivna reakcija da smo uvijek solidarni s onima kojima su nam bliži. Mislim, to je potpuno jasno. Dakle, onda se postavlja pitanje kako približiti one koji su daleki ili kako njih učiniti barem u našoj svijesti, našim prijateljima. I naravno, mislim, to su kontinuirani izazovi s kojima se suočavamo, ali ja moram, evo sad možda za ovaj zadnju intervenciju reći da projekt Europske unije, mislim, naravno ne znamo da li će uspjeti, do sada je bio uspješan, ali uopće ideja da vi ostavite neke sukobe iza sebe i da se udružite u jednu zajedničku organizaciju u kojoj svaka od članica
unosi nešto sebi, da pokušavate naći jedan zajednički jezik, je stvarno jedinstven pokušaj do danas u svijetu. I stoga me zaista ljuti kada vidim članice koje su nominalno ušle sa dobrim namjerama ili potpisale se da žele prihvatiti ta pravila, a u realnosti ga krše. I po meni bi oni koji zaista žele dobrobit toj Europskoj uniji da vide, naprosto zbog svega što je do sada uloženo i zbog ideje kojoj se teži, trebali puno oštrije sankcionirati ili amortizirati udarce onih koji zapravo sudjeluju u toj uniji samo iz svojih, ja bih rekla, sebičnih interesa, a ne doprinose solidarno uspjehu cijele organizacije. Gospodine Kopčić, za kraj, vaša je završna. Pa hvala na tome. Neću stvarno dugo ovoga puta. Ja bih u kontekstu solidarnost ponovno stavio u onaj kontekst u kojem čini mi se ponešto znam, a to je kontekst upravljanja migracijama. I zapravo i ovaj pakt koji je na stolu, koji još nije zaživio, i rasprave koje se vode o njemu se u velikoj mjeri vode i zapravo ključne rasprave o solidarnosti unutar Unije između njezinih članica. Treba imati jako dobro na umu da u Europskoj uniji i među njezinim državama članicama postoje velike razlike u geografskim situacijama i velike razlike u mogućnostima pojedinih država članica. I sama ta činjenica da geografija i mogućnosti uvjetuju mnogo toga u pristupu kojem ćemo ići dalje u upravljanju migracijama, u tretiranju migracija, mislim da će to biti okosnica i svake buduće rasprave. Tako da solidarnost da, mi smo za nju, ali kažem, mi imamo svoju geografsku situaciju, svoju gospodarsku situaciju, svoju demografsku situaciju, svoju socioekonomsku situaciju, Danska ima svoju, Grčka ima svoju i samim time te situacije će, mislim, uvelike utjecati na kvalitetu, dinamiku i tempo rasprave. Hvala. Pa iz ovoga izgleda da se solidarnosti ne piše baš dobro ako svatko bude insistirao na svojoj agendi, zaboravljajući na solidarnost, ali to je bila samo opaska za kraj. Solidarnosti se očito moramo učiti svi zajedno, i kao pojedinci, i kao društvo, i kao Europska unija. Vama hvala na gostovanju svima, ovo je bilo sve za večeras. Hvala i svima koji ste nas pratili i srdačan pozdrav do nekog sljedećeg filma i sljedeće diskusije. Pozdrav. Sve najbolje. Sve najbolje.